Branko Boras iz Gabela Polja živi 150 metara od granice s Republikom Hrvatskom. Golim okom vidi svoje susjede sa onu stranu granice, a u Metkoviću je, kaže, u posljednje dvije godine bio tek dva puta. Pograničnu propusnicu mu nisu dali, pa ni zbog kćeri koja se školuje u tom gradu. Otvorenje Gabela Polja za sav putnički promet samo na 3 mjeseca za njegovu šestoročlanu obitelj tek je mali pomak. Ta 3 mjeseca će biti ovdje prolazak turista, hvala Bogu, neka i nek prolaze, ljudi nek prometuju, ali dajte i nama oni ostali 9 mjeseci da možemo se normalno kretati, jer meni je ugroženo osnovno životno pravo, pravo na slobodu kretanja. Iz koordinacije mjesnih zajednica općine Čapljina već 2 godine traže trajno vraćanje statusa Gabela Polja kao međunarodnog graničnog prijelaza. Od više od 40.000 ljudi Gabela Polja i Metkovića propusnicu ima oko 3.500. Svakodnevni život tih ljudi s obje strane granice, koji se stoljećima oslanjaju jedni na druge, europskim propisima totalno je poremećen. Ne možete vi na ovome području odrađivati život kako su oni zamislili. Gledajte, mi ovdje živimo 100 godina. Imate obiteljske veze, imate zemljište s jedne i s druge strane, imate nekretnine, sve to utiče na život. Nedavno obećanje hrvatskoga premijera Zorana Milanovića da će slučaj prijelaza Gabela Polje biti trajno riješen, samo je tračak nade i za stanovnike Metkovića. Inače, jedan veliki problem, znači i s jedne i s druge strane, i u Republici Hrvatskoj i u BiH, znači taj što je jedan komunikacijski kanal zakačen, znači između naroda koji tu živi, znači stanovnika Gabela Polja, Gabele Čapine i Metkovića i znači vlasti koji određuju kako će ovdje stajati granica, razumijete. Znači samo otvaranje tog kanala je već nekakav pomak. Otvaranje Gabela Polja trebao bi bar donekle rasteretiti ogromne gužve na prilazu Doljani, koji je za mnoge stanovnike Gabele i Metkovića u protekle 2 godine bio jedino rješenje, bez obzira koliko blizu, odnosno daleko bio od njihovih obiteljskih domova.